I pozdrav svima ljudi, danas igramo Big Heroes Auto Isolation Concept Chapters Carnival i vidite mapu, pa hajmo krenuti. I ovdje ćemo imati prevoda ljudi, da znate. Ja se ne osjećam baš dobro, mislim da je taj gaz bio otvoren. Čekaj, gdje sam ja? Ovo sam ja prešao ljudi, da znate. I igram opet. I ovo je mnogo dobra igrica po meni. Ne, ja sam kidnapovan. Moram da pobegnem iz ovog mesta. I hajmo da krenemo ljudi. Evo, krenuli smo, uzeli smo dasku. Trčimo. I moramo da uzmemo zeleni ključ, a to se nalazi i ovdje. Evo ga. Uzmimo, bam, uzeli smo, pa idemo da otvorimo sad ovdje. Otvoreno i sad uzmemo ovdje krobar. To će nam trebati da razvajamo, mislim da je ovdje, nisam 100% siguran. I sad će ovaj klauni da se probudi, on je prestrašan. Ovdje imamo crveni. Uzeli smo crveni. Klauni se probudio. Ovo su vaše vesti. I baš je tu da imam, moram da otvorim. Ne. Čuti više ti ne pišti. Dobro, otišao je tamo. Otvaramo. Otvorili smo i ovdje ima šrafciger. Šrafciger ide kod one kućice giganske. Imamo još 9 minuta ljudi. Vidite da lajkate i subscribe-ate se. Brate ljudi, da li ste vidjeli koliko je blizu? Juri nas, ne. Dobro, pobegao je. Idemo da otvorimo ovdje, bam. I sad nam treba daska. Opet ovdje, brate, ovo je prestrašan. Ako vam je strašan, ostavite like. Evo je daska. Idemo. Inače ovo je igrica u Robloxu. Big Heroes Auto Isolation Concept Chapters. Opet on! Ako ćete slobodno igrati. Idemo ovdje, stavimo dasku. I ovdje nam treba, ja mislim, čekić. Da, čekić. Mrzim ovog što mi pišti. Trči. Jao, sad idemo okolo. Trebao sam da idem s druge strane čekić. Ali nema veze. Idemo, još 8 minuta imamo. Ovo je dobro, ja sam ovo jedno prešao, tako da. Evo ga čekić. Uzmi ga, to. Jao, ovaj je ovdje. Okolo, jao, zaglavio se, dobro je. Dobro, preživili smo, idemo gore. Popeli smo se. Otvori. Otvorili smo i ovdje ima vatrogasni požar. Dobro, idemo. To je tamo gdje Vrenču pravi pigi gdje treba. Idemo ovdje i evo je vatra i što ovdje ima Vrenč. Vrenč ide kod exit. A ne, ovdje ne možda prođemo. Nema veze. Idemo kod exita i još 7,5 minuta imamo. Brate, vreme je mnogo brzo leti. Idemo, otvorili smo i ovdje ima plavi. Gdje je beše plavi? Aha, to je sef 1. Sad se ne sjećam koja je soba, gdje je ta soba. Evo ga i ova, nije tu soba, juri me. Dobro, samo patrola. Još 7 minuta. Ova soba nije tu, pomislio sam da je ta. Idemo ovamo. Nije ni tu, 100%. Ovdje ispred, je li tako? Je li ovdje? Eno ga, dobro, vidim sef. Ovdje je Sanđorba i zato neka muzika, ja se pritisnu, sad neće. I ovdje imamo ovo. Idemo do exita, još malo smo prešli ljudi, to je dobra stvar. Brzo. Nije tu, evo ga, tu je. Dobro, otišao. Ne, vrti se. Begaj, uđi. Dobro, pobegli smo, otvori ovo i ovdje imamo beli ključ. Možemo da escapamo. Ne, zaglavio sam se, ne. Dobro. Ovaj mali, brate, pišti. Još 6 minuta i 20 sekundi. Znam gdje je exit, to je ovdje, gdje je ulazak. Nema ga klauni. I mislim da smo escapali smo ljudi, uspjeli smo izazov. I vidimo se u sljedećem videu ljudi, čus!